Hokejaši Medveščaka izgubili su od prvoplasiranog Rasa u domu sportova i to u produžetku s 3-2. Medvjedi su golom Majka Uleta poveli u trećoj minuti, ali su već u idućem napadu primili pogodak. Zabio je Pare. 1-1 ostalo je sve do potkraja susreta, a onda je nastala prava drama za Medvjede. Joe Prpić postigao je pogodak 2 minute prije kraja, ledena dvorana bila je u transu. A onda samo 4 sekunde prije isteka vremena s igračem više, Grac preko Norisa dolazi do izjednačenja i produžetka. Nakon samo 33 sekunde u nastavku, Klim Baher je skladao Kristana i priuštio Gracu nova 2 boda te 3. pobjedu nad Medvjedima u domu sportova. Zagrebački su hokejaši s osvojenim bodom i dalje na 8. mjestu, 8 bodova ispred Olimpije.